Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Danas s vama razmišlja sestra Valentina Manderić. Najčešći pojam koji se referira na suvremeno društvo u cjelini je pojam kriza. Tako se govori o krizi odgoja, čija je posljedica neodgoj. Posljedice neodgoja zapažamo na svim razinama. Kad se pak govori o krizi odgoja i obrazovanja, redovito se povezuje s prenošenjem znanja, kompetencija i vještina ili pak s gubitkom i slabljenjem autoriteta. No, ako dublje analiziramo krizu odgoja, ubrzo ćemo uvidjeti da je u pozadini zapravo kriza uzora. Kriza uzora započinje već u obitelji. Svaki roditelj ili pak skrbnik, htio on to ili ne, pozvan je biti uzor djetetu, osobito u fazi odrastanja i oblikovanja temeljnih životnih vrednota i stavova. Obitelj je po svojoj naravi škola čovječnosti, zajednica kojoj svatko duguje svoju čovječnost. Stoga s krizom obitelji dolazi i kriza očovječenja. Ako obitelj nije mjesto u kojem se događa oplemenjivanje duha, zadovoljavanje temeljnih ljudskih potreba kao što su nježnost, sigurnost, ljubav, empatija, praštanje, onda ona više nije potpora u izgradnji kvalitetne osobnosti. Stoga stručnjaci koji se bave maloljetničkim poremećajem ponašanja, to ponašanje povezuju s obiteljskim ozračjem i doživljenim iskustvima u ranom djetinjstvu. Jedna srednjoškolka ulogu obitelji u životu pojedinca opisala je ovako. Obitelj je, kako ju ja zamišljam, osnovna škola ljudskosti. Ako u osnovnoj školi dobro naučiš gramatiku, sintaksu, matematiku, fiziku, veoma lako ćeš svladati srednju školu. Tako je i s obitelji. Ako u njoj primiš temeljne vrednote, zasjećeš poput sunca u društvu kojemu je potrebno svjetlo. Kad govorimo o uzorima, ne možemo zaobići prevažnu ulogu škole, osobito njezinih nastavnika, voditelja i drugih djelatnika. Učitelji ne bi smjeli biti samo hladni tehničari koji prenose znanja i informacije, nego i profesionalci u ljudskosti. Tamo gdje škola i obitelj ostave odgojnu prazninu, upadaju mediji s raznolikim asortmanom sadržajnih ponuda i ikona koje djeci i mladima nude kao poželjne uzore. Mnogi psiholozi i pedagozi, imajući u vidu snažan utjecaj medija na odgoj mladih generacija, nazivaju ih čak elektronskim roditeljima. Zapravo, svaka je odrasla osoba pozvana biti uzor, a osobito su na to pozvani oni koji u našem društvu obnašaju najodgovornije zadaće. Ne ulazeći u dublje analize trenutno društveno-političke situacije, dovoljno je spomenuti svakodnevnu zlouporabu javne riječi i javnog prostora upravo od najodgovornijih u našem društvu. Možemo li uistinu reći da naša djeca i mladi od vodećih osoba u društvu mogu naučiti temeljna pravila ljudskosti, odgovornosti za riječ, kulturu komunikacije i međusobnog ophođenja, međusobno uvažavanje i poštivanje svake osobe? O odraslima najviše ovisi kakvi će biti mladi. Mladi možda još nisu u stanju biti odgovorni prema društvu, ali društvo mora biti odgovorno prema mladim generacijama. Aleksandar Solženjicin nakon dugogodišnjeg izgnanstva došao je u Rusiju i tom prigodom za mlade rekao da su izgubljena generacija nesposobna zadržati živu nadu. Na tom tragu mogli bismo ozbiljno shvatiti riječi jednog našeg znanstvenika koji je rekao: izgubljene stvari mogu se pronaći, ali izgubljeni naraštaji nikad više. I ovo je prilika da se upitamo, činimo li dovoljno da ih uistinu ne izgubimo.